Čelna žena općine Trnovec Bartolovečki, Verica Vitković, u pratnji predstavnika izvođača radova posjetila je dvije lokacije, točnije dvije prometnice, čiji su radovi ovih dana dovršeni. Naime, na području općine u promet su puštene dvije ulice, ulica Kralja Tomislava i ulica Ruđera Boškovića. Spominuti radovi tek su dio planiranih projekata sa čijom se realizacijom započelo odmah nakon donesenog rebalansa proračuna općine kompletnu sanaciju spomenutih ulica u predviđenom roku odradilo je Varaždinsko poduzeće za ceste danas imamo i primopredaju objekta unutarnjeg uređenja matičnog ureda u bartolovcu gdje smo isto tako dobili sredstva ministarstva gospodarstva graditeljstva tako da ćemo znači i taj objekat privesti svrsi taj objekat će biti namijenjen za rad sportskih kulturnih i drugih manifestacija znači ali i samih naših udruga i mještana naselja Bartolovic i ostalih mještana cijele općine to su završeni radovi. No, tu projektima sanacije i izgradnje na području Trnovca Bartolovečkog nije kraj. Trenutno je u fazi javna postupak javne nabave za izgradnju dviju novih prometnica, to je asfaltiranje ulice Ivana Mažuranića i probijanje ceste ulice Miroslava Krleža. Ukupna procijenjena vrijednost tih dviju prometnica je e, cirka 2,7 milijuna kuna i u potpunosti će se financirati e, i sredstava proračuna. Isto tako, danes podpisujemo ugovor za radove na sanaciji divljih deponija prve faze. Naime, procijenjena vrijednost svih deponija, govorimo o velikim deponijama koje se nalaze na nekretninama u vlasništvu općine ili u vlasništvu Republike Hrvatske, procijenjena vrijednost da bi mi to sanirali iznosi cirka 3 milijuna kuna. Obzirom da mi ne možemo 3 milijuna kuna dati za smeće, za sanaciju smeća u jednoj godini, mi smo to podijelili u dvije faze, tako da je ujedno i prva. Prijavili smo prvu fazu krajem godine na natječaj Fonda za zaštitu okoliša gdje smo dobili odluku o sufinanciranju 40% te vrijednosti. U novo uređenoj zgradi matičnog ureda općine, koja će u doglednoj budućnosti biti centar društvenog života općine, a u kojoj će među ostalim svoje mjesto pronaći i lokalni odbojkaški klub, kao i kulturno-umjeničko društvo Mak Trnovec, potpisan je ugovor sa izvođačem Radova za sanaciju divljih deponija na području općine Trnovec-Bartolovečki prva faza, ukupne vrijednosti cirka 800 tisuća kuna.